Na osnovu raspoloženja koje vlada u Republici Srbiji i na osnovu nekoliko vrlo ključnih poteza, strateških poteza koje je ova vlada napravila, vidimo da postoji izuzetno pozitivno raspoloženje prema Srpskoj naprednoj stranci, posebno kod Srpskog biračkog tijela, i mislim da će oni činiti stožer buduće vlade. Što se nas tiče, sve manjine imaju interes da budu blizu vlade, da budu u vladi, kako bi sve probleme s kojima se, na primjer, konkretno susreću Bošnjaci u Sandžaku ili eventualno problemi koji se nekad jave, da mogu u najvišem državnom izvršnom organu kažu.